9 znakova loših ljudi uvijek stavljaju sebe na prvo mjesto. Bez obzira na situaciju, njihova dobrobit im je najvažnija, čak i ako to znači iskorištavanje drugih. Lažu i manipuliraju. Često izvrću istinu kako bi sebe prikazali boljima ili izbjegli odgovornost. Nikada ne priznaju greške. Umjesto da preuzmu odgovornost, uvijek krive druge za svoje neuspjehe. Koriste vas samo kad im trebate. Javljaju se samo kada nešto trebaju, a kada vi trebate pomoć, nestaju. Zavidni su i ne mogu podnijeti tuđi uspjeh. Umjesto da se raduju vašem napretku, umanjuju vaša postignuća ili šire negativnost. Ogovaraju i šire tračeve. Loši ljudi često pričaju loše o drugima iza leđa, a takvi će i vama učiniti isto. Uživate li u njihovom društvu? Ako se osjećate iscrpljeno, napeto ili loše nakon razgovora s nekim, to je znak da osoba zrači negativnom energijom. Nikada vam ne žele stvarno pomoći. Ako i pomognu, to rade samo ako imaju korist od toga, a ne iz dobrote. Koriste manipulaciju krivnjom. Često vas tjeraju da se osjećate loše zbog nečega što niste učinili, samo kako bi dobili ono što žele. Ovo su ključni znakovi koji otkrivaju loše ljude. Prepoznajte ih na vrijeme i zaštitite se.